Dakle, u vječnom meču između iPhone-a i Samsunga, ja sam Samsung čovjek. Međutim, dica su mi se igrala sa ovom olovkom što tu dođe i primjećujete da olovke nema. Imam ovdje krater, Marijansku brazdu. Ivano di olovka ne znam, Maro se igrao s njom, Maro di olovka nemam pojma, Ivano ju imao. I normalno je, ovo kupit ću zamjensku, šta, nije to strašno. Nema zamjenske, ne postoji. Googlaš T-Com, googlaš A1, googlaš Samsung, nema zamjenske olovke. Nego Ante lipo skupljaj prašinu u svom krateru, ovdje može živi ljudi biti unutra, tako da... E sad, kako sanirat? Znate onu izreku, čovjeku koji ima samo čekić, svaki problem izgleda kao čavao. Ja imam Mapeflex, mobitel ima rupu, ja vidim samo jedno rješenje ove situacije. Dođeš, nemam pojma, negdje gdje prodaju Mapei, poneseš svoj mobitel, svoju masku, malo na ton karti usporediš i kupiš istu. I dobar si, šta? Pazimo mi na estetiku, šta ti je? Ovo je ozbiljna firma. Zapratite me za još beskorisnih i rubno opasnih stvari po vašu imovinu i zdravlje. Vidim kako ću zaboraviti i ukeljiti ruku u ovo. Samo čekaj kad budem imao šape kod Dalmatiner sutra.